Од собе до собе води нас Геа. Ивана Ковач објавила албум Срећо и туго. Први енци Џар Августа објединени на новом CD-у. Премијера спота Само дан изводи Ćoske. Kroz današnje izdanje projekta Od sobe do sobe vodi nas grupa Gea. Nakon godina djelovanja na hrvatskoj glazbenoj sceni i nekolicine objavljenih singlova, svoj diskografski opus upotpunili su i studijskim albumom naziva Još te mogu iznenaditi. Gea nam je pripremila tri pjesme u sobnim verzijama, Kiša, Želim ti, te pjesmu po kojoj je nazvan novi album Još te mogu iznenaditi. Izvedbe slušamo i gledamo u cijelosti na programu CMC televizije. Sada šminku pokvari, ne ljubi me, odnesu mi samo slani obrazi. Želim ti da voliš neko kao tebe ja, želim ti sve ono što si sama željela. Nekoga da prašta tvoje slatke gluposti, puno kuću ljubavi i zrno ludosti. Djelovanje na hrvatskoj glazbenoj sceni Ivana Ćoske posljednjih nekoliko godina obilježila je pjesmama Bila boja, Za mene, duetom Dva goluba s Mladenom Grdovićem, Mala, Mafioza, kao i mnogim drugima koje se od sada nalaze na novom nosaču zvuka, odnosno na albumu naziva Srećo i tugo. Ivana je na albumu radila dug niz godina kako bi bio dorađen do najsitnijih detalja, a naslovna pjesma joj je posebno draga. Album je nastajao 7 godina. Što je jako dugo, znači neke pjesme su stvarno stare, onda nije imalo smisla uzimati bilo koju za naslov albuma i onda smo uzeli te zadnje tri, jer kao, to je reći kolekcija, s obzirom da su Fedor Bojić i Neno Ninčević autori, sve tri pjesme i onda uzmeš ne najbolju, ali reći najboljeniju. I koji ljudi se stvarno lijepo prihvatili, to je Srećo i tugo. Mada meni recimo pjesma Ti, top. Ali jednostavno Srećo i tugo je puno pitkija i jednostavnija pjesma i samim tim je naravno i prošla tako kako ja te opet svačaš da jednostavnost najbolje prolazi. Sljedeći album izaći će nešto brže nego Srećo i tugo, no već sam izbor pjesama prije samog studijskog snimanja zahtjeva puno vremena. Meni je jako teško naći pjesmu, zato što sam ja svaka poglaš, i to stvarno je, to nisam ja donijela takvu izjavu, nego je stvarno meni dosta ljudi to rekli, ja sam jedini ženski izvođač koji pjeva isključivo baš zabavnu glazbu. Znači, od muških je tu i Zeko i Grdović i Stavros i Jole, da ih sad ne nabram, ima ih jako puno, ali žena baš zabavnu glazbu pjevam isključivo ja. I meni je jako teško naći pjesmu, jer neke su druge vibre, nešto, znaš, a ja pjesmu uzmem kad je poslušam i moram je osjetiti ili je ne osjetiti. Ako ne osjetim, može biti najbolje na svijetu, ja uzeti neću. I zato to toliko traje. Sve te pjesme koje ja osjetim, to je za mene dobitna kombinacija. Teško je sad reći, znaš, nekome se ne sviđa, nekome se sviđa. Najbitnije je ono da sam možeš stati za nje, ok, ja iza ovog stojim 100%. Thank you.
me no, but our hearts whispering, you just might. Mine's all grown up, but our heart is just a boy. Jar August glazbenik je koji će u povijesti hrvatske glazbe ostati upisan kao prvi hrvatski osvajač nagrade Porin u kategoriji albuma godine s albumom na engleskom jeziku, te ujedno i prvi izvođač godine s nagradom za album godine. Također je dobio status za najbolji album alternativne glazbe, te je nominiran za nagradu Impala za europski indie album godine, što je samo dodatan povod za objavljivanje 11 Jarovih uspješnica objedinjenih pod nazivom Murky Waters, The EP Collection. Jako sam sretan jer, eto, želim iza sebe ostaviti čim više te diskografije i autorskih pjesama i albuma, jer mislim da nam fali toga općenito. Ono, u zadnje vrijeme nekako jako puno ljudi radi na jednom albumu i onda imati priliku samostalno sve to napraviti, nekak je to poseban osjećaj. Mislim, nadam se da će mi te nagrade, one su tu prvenstveno, to tek sad osjećam i vidim, da pomognu autorima poput mene da uspiju dobiti šire mase ljudi i da se pušta na radio, na televiziji, jer tu je honorar, tu je autorski novac i od toga se onda bi moglo jednog dana živjeti, a to je moj cilj, da živim samo od muzike, tako da mogu se apsolutno samo tome posvetiti i apsolutno dati sve u to, jer mislim da mogu i mislim, sad je sve u biti jako lagano kako je bilo prije nekih par godina, zato jer kad sve radiš sam, a iste su ti želje sve isto koji sad, samo eto, sad imaš kao nagrade i album je super, a donedavno je sve bilo isto u mojim očima, u mojoj glavi, ali malo ljudi je za to znalo. Novi album zapravo je kolekcija tri već poznata EP-a naziva Change of Seasons, Tea Party with Mr. Death i Tales from the Forest, što glazbeniku daje priliku retrospekcije svog dugogodišnjeg rada. Osjećam da sam zreli u svakom pogledu, a pogotovo unutra i glazbeno, i skužio sam što želim i sve mi se nekako razjasnilo. Ali mislim da život i općenito karijera bilo koje vrste, a pogotovo ova show biznisa čime se mi pokušavamo baviti, nikad ne ide ovak, nego uvijek ide gore dole. Tako da eto, danas je super, a sutra ko zna. Naći lijek. U
ljubi zraka nestaje.